pamätám, kako je uopće krenula ova akcija spašavanja tohto špedov kamiona. Znači, jedan naš član Oldtimer kluba Rijeka, gospodin Dorijan Tupić, je na internetskom oglasniku vidio jedan jako zanimljiv kamiončić, pogotovo zanimljiv nama koji skupljamo takve stara vozila. Do istine, radilo se o kamionu dizajna onako američkog, a još ga je više privuklo to što je imao oznake torpedo. I to one oznake našeg torpeda ovdje u Rijeci. Kad smo malo dublje prokopali, stvarno smo skužili da se radi o kamionu torpedo. Naravno, svi znamo da je torpedo proizvodio traktore, ali evo, i za kamion se baš nije čulo i ne zna toliko. Koliko smo mi kao članovi Oldtimer kluba Rijeka željeli da taj kamion dođe u Rijeku, govori činjenica da smo počeli skupljati novac za, kao članovi, za otkup tog kamiona. Međutim, to je za nas bilo ipak jedan malo preveliki zalogaj. I tako, pa o tim detaljima za sada ja neću govoriti. Mi smo onda onako u oldtimerskom žargonu rekli treba dignuti kočnicu ili dignuti ručnu, stati na kočnicu i obavijestiti nadležne institucije koje bi možda pomogle oko toga da se taj kamion stvarno dovede u Rijeku. I obavijestili smo i gradonačelnika i odjel za sport i tehničku kulturu i gospodina ravnatelja muzeja grada Rijeke, gospodina Ervina Dubrovića. Svi su se složili i svi su odmah rekli da svakako bi taj kamion trebalo spasiti i dovesti natrag ovdje u Rijeku. Da. Mi se nadamo i daljnjoj suradnji sa muzejom grada Rijeke, tako da i od grada tražimo i za nas jedan prostor gdje bi naši članovi mogli izložiti svoja vozila, a imamo ih stotinjak koji su isto tako stari i zanimljivi za grad Rijeku. To je na kraju platio 15.000 kuna, nešto manje, a eto, kad se računaju još ostali troškovi, bit će nešto preko 20, nešto, ali smatramo da to nije veliki iznos za takav rijedak primjerak i da je to nešto što Rijeka, da je dobro da ima i muzeji i građani, jer zaista vjerujemo da takav jedan tehnički muzej sa svim tim primjercima ili barim nekim primjeraka te naše industrijske baštine moramo imati. I mi da se predstavimo Hrvatskoj sa svojom prošlošću, a i mi sami zbog nas, da mi vidimo kako se nekad živjelo i radilo u Rijeci. Hvala. U jednom doslovno otpadu motornih vozila. Gdje? Otpadu vozila u Virovitici, pored Virovitice. Ja sam išao osobno dva puta tamo, razgovarao, pregovarao, slikao i doslovno smo došli do podatka da je to jednostavno unikatno vozilo. Znači, takvog sličnog auta na prostoru bivše Jugoslavije nema, nigdje okolo tvornice torpedo doslovno nema. Što je u Libiji, da li tamo postoje takva vozila, stvarno nemamo podatka, osim fotografija i nekakvih pisanih dokumenta. Uživo nema nigdje nijedno. I to je bilo dovoljno interesantno da ga se potrudimo, da ga pokušamo dopremiti natrag, da ga osnujemo, registriramo, restauriramo, napravimo bilo što da ga izložimo u prostorima, znači tvornice torpedo. Poseban je, znate koliko je ovo vozilo staro? Ovako, podaci da su se proizvodili negdje između 60-ih godina i početkom 70-ih. Po licenciji je rađen rumunjskog SRT modela. Ono što je sigurno koristio je torpedo motor, znači vrlo sličan kakav ima i traktorski motor, zračno hlađeni motor, četiricilindarski. Što još? Nema ga nigdje u Hrvatskoj, mi u bližem okruženju. Nema ga 100%. Samo sekundu, prepustajte mi se, molim. Imate završene oblake iza. Odlično. A i da sunce koje me smeta ispred. Dobro.
Ivanci, čini nam se dobar u dobrom stanju, moramo ga prvo poprati za početak, onda vidimo da neki dijelovi nedostaje, to nam nema previše, bit će teško naći izvodne dijelove, ali ćemo nešto i vjerojatno neku repliku napraviti, nekog detalja, ali čim manje intervenirati. Ono što je važno, što je neki stav zaraca desetljeća, da se čim manje intervenira, nećemo ga podijeliti do visokog sjaja, nećemo ništa mijenjati i uljepšavati na njemu, nego ćemo ga nastaviti zadržati u čim izvornijem stanju i da zaista bude sve na njemu izvorno i boja i sve što može biti izvorno. A ako bismo ga mogli dovesti do voznog stanja, što mislimo da hoćemo, to tako kažu stručnjaci, onda ćemo ga voziti, onda ćemo ga možda ga pozivati na neke stacije, pa hodu dalje. Nama je najvažniji torpedov motor. Sam torpedo u nekom kasnije doba više nije primarno proizvodio svoje motore, nego je radio motore po licenci Deutz, njemačke motore, tako je ugrađivao traktore, makar postoje i traktor sa torpedovim motorom, nekadašnjim onim čuvenim Baranom, pa onda, dakle, torpedo je imao svoje motore koji su bili također modifikacija nekih. Ali ovo ovdje je baš torpedov motor iz one starije ere prije početka rada po njemačkoj licenci. Dakle, imamo izvorni torpedov motor na kojemu isključeno lijepo na učištu motora piše torpedo, što nam